Najljepši psi za izložbe će vas potpuno očarati svojom ljepotom jer osvajaju titule najljepših pasa na izložbama pasa diljem svijeta. Prije nego krenemo s listom pasmina, za vas imam posebnu informaciju. Svi koji ćete lajkati i podijeliti video te ostaviti komentare ispod videa, ulazite u nagradnu igru gdje ću nasumično pomoću aplikacije u sljedećem videu odabrati pobjednika i besplatno poslati 20 kg K9 hrane za uzgajivačnice pasa. Zašto K9 hrana za uzgajivačnice pasa? Uzgajivačnice pasa bave se uzgojom i prodajom pasa te sudjelovanjem pasa na izložbama, a hrana je najvažniji faktor ljepote psa. Hrana utječe na optimalan razvoj, ljepotu dlake i zdravlje psa. Dakle, briga o psu čini ga lijepim, a odabir kvalitetne hrane od dobi štenaca je najbitniji faktor. Dakle, još jednom lajkajte, podijelite video te ostavite komentar, a u sljedećem videu vidjet ćete tko je pobjednik. Zvuči dobro, zar ne? Pogledajmo sada listu top 10 pasmina pasa za izložbe pasa. Na 10. mjestu nalazi se Silhemski terijer. Silhemski terijer je rijetka pasmina pasa iz Velsa. Oni su mali psi koji posjeduju snažno i mišićavo tijelo te lijepu bijelu dlaku. Silhemski terijeri su dobrog temperamenta, neustrašivi, prijateljski, oprezni i smireni. Na 9. mjestu nalazi se njemački bokser. Razigrani i po prirodi zaštitnički nastrojeni bokser psi odlični su kućni ljubimci za razne vlasnike pasa, a također oni ponekad pobjedaju na izložbama pasa. Njemački bokser psi su samouvjereni, inteligentni, neustrašivi, energični, hrabri, odani i veseli. Izgledom oni također odaju snagu, mišićavost i izdržljivost. Također kreće se graciozno s moćnim potiskom prema naprijed. Na 8. mjestu nalazi se Doberman Pinscher. Doberman je još jedna izdržljiva, snažna i mišićava pasmina pasa. Dobermani su samouvjereni, neustrašivi, energični, poslušni, pametni, oprezni i odani. Ovi psi su izuzetno poslušni i dobri čuvari, ali također su dobar izbor za izložbe pasa. Imaju dobro atletsko građeno tijelo te se kreću elegantno. Na 7. mjestu nalazi se Poodle pas. Poodle psi često se nalaze na raznim ljestvicama dobrih karakteristika, a također nezaobilazni su kada se priča o izgledu pasa. Poodle psi su energični, pametni, poslušni, oprezni i odani. Ovi odlični kućni ljubimci izgledom odaju eleganciju i ponos, a njihova predivna dlaka omogućuje vam da napravite predivne frizure koje mogu impresionirati svakoga. Zvuči dobro, zar ne? Na 6. mjestu nalazi se američki Cocker Spaniel. Američki Cocker Spanieli su veseli psi koji će raspoložiti sve članove obitelji i upravo zato su odličan izbor za kućnog ljubimca. Američki Cocker Spanieli su psi dobrog temperamenta, društveni, pouzdani, veseli i vedri. Također ovi psići posjeduju predivne duge uši koje ljubitelji pasa jednostavno žele dodirnuti. Uz to, radi se o malim sportskim psima s laganim hodom i uravnoteženim čvrstim izgledom tijela. Na 5. mjestu nalazi se Airedale Terrier. Airedale Terrier psi mogu biti odlični osobni čuvari te tragači. Ipak oni su samostalni, samopouzdani i jako pametni te je početnicima teško kontrolirati njihovu narav. Airedale Terrieri su oprezni, hrabri, inteligentni, samostalni, samopouzdani i prijateljski. S druge strane, ovi psi imaju gustu dlaku, mišićavo tijelo, sportsku bradu te brkove kojima odaju inteligenciju. Na 4. mjestu nalazi se kratkodlaki Fox Terrier. Kratkodlaki Fox Terrieri su aktivni i dobri mali kućni ljubimci. Ovi psi su oprezni, inteligentni, živahni, samopouzdani i tvrdoglavi. Oni su snažni, čvrsti te posjeduju specifični, nepokolebljivi i graciozni stav tijela. Sada slijede top 3 pasmine pasa za izložbe pasa, pa krenimo! Na 3. mjestu nalazi se engleski Springer Spaniel. Engleski Springer Spanieli imaju veliku želju biti s ljudima i raditi s ljudima, zato su dobri lovački partneri, a još bolji kućni ljubimci. Ovi psi su pametni, oprezni, pažljivi, srdačni, aktivni i veseli. Oni obožavaju lov, trčanje i bilo kakvi drugi trening na kopnu ili vodi gdje je potrebno mnogo vježbanja. Upravo zato posjeduju odlične fizičke predispozicije za izložbe pasa. Na 2. mjestu nalazi se pasmina Škotski Terrier. Škotski terijer je izuzetno posebni i lijepi mali crni pas i odlični kućni ljubimac. Ovi psi su samouvjereni, razigrani, neovisni, oprezni, hrabri i brzi. Škotski terijer je kompaktan psić koji odiše dostojanstvenošću.
Boja njihove dlake ne mora nužno biti crna, ali potrebno je svakodnevno održavati ako ga spremate za izložbu. I najljepši psi za izložbe pasa su oštrodlaki Fox terijeri. Možda se radi o malim psićima s kratkom dlakom, ali oštrodlaki Fox terijeri su predivni psi koji posjeduju savršene predispozicije za osvajanje titule najljepših pasa na izložbama pasa diljem svijeta. Ovi psi su prijateljski, neustrašivi, oprezni, pažljivi i brzi. Oštrodlaki Fox terijer je čvrst mali lovac sa simetričnim tijelom. Osim atletskog i lijepog tijela, oni posjeduju neodoljiv izraz lica. Sve te karakteristike osvajaju suci na izložbama pasa i oni nose najviše osvojenih titula za najljepše pse. Ako znaš za još neke pasmine koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. Naravno, ako to napraviš, ulaziš u nagradnu igru i možeš osvojiti 20 kg najbolje hrane specijalno izrađene za uzgajivačnice pasa i pse šampione izložbe pasa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da se pretplatiš na kanal, podijeliš video s prijateljima i prijateljicama te da lajkaš video. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima! Lijep pozdrav!